Hrvatskoj treba nova platforma, Hrvatska mora postati zemlja u kojoj se može biti kreativan. Mi smo dogovorili, Rezova je već u pregovorima, bit će Rezova, ali ćemo Hrvatsku pretvoriti u prostor kreativnosti, da mladi ljudi u Hrvatskoj mogu biti kreativni i sebe ovdje ostvariti, uvijek netko otići, a cilj da ih bude što više u zemlji, a da neki drugi koji su otišli iz Hrvatske, da se vrate u Hrvatsku, ajde da je naši iseljenici koji vide u Hrvatskoj šansu, poput gospodina Rečkovića, da dođu. Gospodine Staziću,